sukladno stranačkim aktima, dakle sam tijek izbora je u domeni Središnjeg izbornog povjerenstva, dakle povjerenstva koje čini 5 članova koji su izabrani jednoglasnom podrškom cjelokupnog predsjedništva, tako da je u njihovoj domeni sam postupak provedbe izbora, a sve drugo ide svojim tijekom, tako da sam siguran da ćemo evo u subotu imati demokratske, fair i korektne izbore, što i je zapravo glavna namjena tog središnjeg izbornog povjerenstva, takozvanog SIP-a, i da ćemo nakon toga moći ući u sljedeći ciklus pred kojim se Domovinski pokret nalazi. Ružno, ružno sve skupa, ružno, dakle nešto što se u strankama sa duljim stažom uglavnom ne događa, reći ću uglavnom. Međutim, tu vam je uvijek sada ta dilema kad imate dakle više tabora stranačkih ili pak kad nemate, onda opet bude otužno ako je sve jednolično i praktično ispadne da nema drugog mišljenja, da svi mislimo jednako, a to nema šanse, jer jednostavno nas pet u prostoriji nema šanse da sve umislimo jednako, tako da rekao bih da su sigurno u određenim slučajevima, pogotovo što se tiče napada na Stipu Mlinarića, da se definitivno crta ta pomakla i da je tu oboreno puno, puno toga, mislim da to još nije viđeno sve skupa na hrvatskoj političkoj sceni, ali Bože moj, preživili smo i gore stvari, preživit ćemo i ovo. Očekujem da sukladno svemu viđenom da će se nastaviti u ovom tonu, tako da to je jednostavno ambijent, očito kako neki ljudi, nije tu samo ni neiskustvo u pitanju, mislim da je tu više u pitanju stil života i način funkcioniranja određenog miljeja, evo, tako ću to reći. Gledajte, definitivno svaki potres nosi neke svoje posljedice, jednako kao i svaki požar, ali u suštini uvijek ukoliko se stvari odviju kako treba na dobar način, to bude samo jača polazišna osnova za dalje. Tako da vjerujem da će unutar Domovinskog pokreta doći na određeni način do iščišćavanja nekakvih stavova, do jačanja kohezije, da će ta platforma biti dovoljno jaka i zapravo zdravija da nastavi i potegne dalje, jer svaka organizacija, pa tako i Domovinski pokret, kad dođe do ovakvih stvari, kad imate sudar dvaju svjetova, različitih koncepata, dobro je da se vidi zapravo što tu prevladava i koji je zapravo onaj pravi, jer ne mogu postojati dva koncepta unutar jednog tabora, dvije različite struje, odnosno moguće je u predizborno vrijeme, ali nakon izbora, znači to jednostavno ili se mora puhati u isti rov ili stvar se mora raspasti. Dakle, svi mi kojima je stalo Domovinskog pokreta ćemo gurati to u smjeru da se nastavi puhati u isti rog. Dakle, podsjetit ću da smo ostvarili izuzetno dobre kvalitetne rezultate, pobjedičke rezultate. Odluka, neka izjava, nešto, bilo što, da ne dođe do ovoga svega što se danas događa? Ne, apsolutno. Domovinski pokret je već izvjesno vrijeme bio opterećen na neki način unutarnjim bušenjima. Dakle, razbijanjem onoga što je bila politika Domovinskog pokreta i zapravo su određeni fragmenti silnice bile fokusirane na ostvarivanje maksimalno slabog rezultata Domovinskog pokreta. O tome nije bio moment definitivno za pričati tijekom same kampanje za parlamentarne izbore, jednako tako tijekom same EU kampanje. Na kraju svjedočili ste svi aferama, najpoznatija je vama i najinteresantnija o Ferrariju, ali čemu takva afera i čemu ona milje ljudi koji je bio tamo. Dakle, svako tko je iole promišlja pozitivno, jasno mu je da je ono bila jedna ozbiljna operacija, kako sam rekao u startu, koja je imala za cilj dovesti do toga da se ne priča o izbornim pobjedama i uspjehu Domovinskog pokreta, nego da se priča o Ferrariju i o miljeu, odnosno pozadini ljudi koji su bili tamo. Ne, ocijenili smo što se tiče dakle reakcije samog terena, ona je načelno dobra, uz naravno sve prisutan žal što dolazi do raslojavanja, što je prirodno i normalno.
normalno ljudsko razmišljanje, poglavito ljudi koji nisu u doticaju, nemaju informaciju iz prve ruke i naravno da nije dobro kad se nitko ne voli svađu, raslojavanje i tako dalje. Međutim, evo, kako sam i rekao u prethodnom pitanju, jednostavno je bilo nužno, ne može se raditi na ovaj način. Prvo ili popraviti igralo nekako na igralištu i to je imalo smisla. Dakle, danas u situaciji kada već izvjesno vrijeme, dakle 3-4 godine sigurno, u komentarima vladaju vojske botova koje mobiliziraju i različite političke opcije. Dakle, ili će biti časni sud, ono kako to sad subotu, ide? U subotu, definitivno ono što sam rekao, iskoristit ćemo cijelokupan ovaj proces za izlazak jačeg domovinskog pokreta. Ko i što će tu raditi, kako će se postaviti, to moraju na kraju krajeva reći i svi ljudi koji će biti i koji jesu uključeni, a na kraju krajeva i svi skupa, uključivši i mjerodavna tijela stranke. Dakle, moja namjera je bila i je, kako sam rekao, stvaranje domovinskog pokreta kao jedne autentične hrvatske stranke koja prvi put neće biti lutka na koncu nikakvih ljudi iz pozadine koji pokušavaju upravljati sjeme. Retoričko pitanje, doista mi je daleko to sada, dakle, opet ću vam reći, apsolutno nemam problem ni sa jednim imenom i prezimenom, pa ni s imenom i prezimenom Marija Radića, ali ostajati u društvu ljudi koji pakiraju Stipi Mlinariću je nešto što je apsolutno i to na temi istraživanja, procesuiranja ratnih zločina, otkrivanja masovnih grobnica, je nešto što nisam ja, što je meni strano, s čim se ja ne mogu poistovjetiti cijeli politički svoj život i karijeru, se borim protiv tih stvari, odnosno za otkrivanje, za procesuiranje, za vrijednosti Domovinskog rata i jednostavno politika koja ide na te stvari, na te vrijednosti je nešto što nije moja politika.